Povećanim oprezom u šumi moguće je spriječiti čak 9 od 10 požara. Obrati pažnju na svoje postupke i postupke drugih u svojoj okolini. Primjetiš li vatru ili dim, odmah nazovi 193 ili 112 Hrvatske šume. Nemar je prva iskra, spriječi požar prije no što nastane. U ljetnim mjesecima šume diljem Hrvatske pod velikim su rizikom od požara, a nemar je često njihova prva iskra. Oko 90% svih vatrogasnih intervencija vezanih za vatru u šumama moglo bi se izbjeći da ljudi više brinu o svojim postupcima u prirodi. Malo nepažnje može u trenu uništiti hektare šuma, kuće, pa čak i ugroziti živote. Neugašen plamen, opušak ili odbačeno staklo u šumi mogu biti prva iskra za nastanak razornog požara. Nakon boravka u prirodi ne zaboravite pokupiti sve za sobom. Hrvatske šume su ove godine za građane pripremile brojne edukativne sadržaje na svojim digitalnim kanalima, kao i suradnju s omiljenim influencerom Malim Vakulom. Od sredine lipnja, pratitelji na društvenim mrežama Facebook i Instagram moći će osvojiti vrijedne poklone za svoje zalaganje na promicanju kampanje u svojoj okolini. Znate li da je samo 10% požara uzrokovano prirodnim putem? Ostalih 90% požara posljedica su ljudskih aktivnosti, bilo slučajnih ili namjernih. Malo nepažnje može u trenu uništiti hektare šuma, kuće, pa čak i ugroziti živote. Neugašen plamen, opušak ili odbačeno staklo u šumi mogu biti prva iskra za nastanak razornog požara. Nakon boravka u prirodi, ne zaboravi pokupiti sve za sobom. Nemar je prva iskra. Spriječi požar prije no što nastane. Hrvatske šume. Krajnji cilj svih aktivnosti kampanje Nemar je prva iskra, spriječi požar prije no što nastane, jest osvijestiti domaće i strane turiste o njihovoj ulozi u očuvanju prirode, imovine i ljudskih života od razornih učinaka vatre. Svi edukativni materijali vezani za protupožarnu kampanju Nemar je prva iskra, spriječi požar prije no što nastane, mogu se pronaći na službenoj web stranici Hrvatskih šuma. U protekloj 2023. godini zajedno s građanima sačuvano je 91% više šumske površine od prosjeka. Kako bi se toj brojci približili i ove godine, osim digitalnih kanala, tu su i televizijski i radijski spotovi koji obuhvaćaju najčešće okidače ljetnih šumskih požara, odbačeni opušak, staklo i neugašeni plamen. Osim provođenja informativne kampanje, Hrvatske šume o zaštiti šuma od požara brinu cijele godine. Integrirana usluga videonadzora s detekcijom dima i vatre te simulatorom širenja požara samo su neki od alata koji im pritom pomažu. Ukupno se u šumama nalazi 220 kamera raspoređenih na 110 lokacija, kojima se upravlja iz nadzornih operativnih centara u svim priobalnim županijama. U protupožarnu prevenciju Hrvatske u 2023. godini uložili su gotovo 13 milijuna eura. Pokupiti opušak za sobom, baciti staklo u smeće ili do kraja ugasiti plamen. Jednostavne suradnje, a mogu biti presudna protupožarna mjera. Nemar je prva iskra. Spriječi požar prije no što nastane. Hrvatske šume.